Nemoj mi sad koncepciju, nemoj mi koncepciju. Evo, dobar dan svima. Prvo pozdravljam najljepše ministra mora, prometa i infrastrukture, članove uprave Hrvatskih cesta, župana, načelnike, susjedne i moram priznati, naravno i izvođače, oni su nam sad u ovom trenutku najbitniji. Moram priznati da evo sam danas sretan što se napokon potpisuje ugovor, prvenstveno što se tiče grada Krapine, za rekonstrukciju dijela državne ceste D74. To je cesta koja ide na neki način ovdje iz Krapine, iz Žutnice prema Jesenju i dalje prema Bednji, Varaždinskoj županiji, Varaždinu, i praktički za ovaj sjeverni dio Krapinsko-zagorske županije u ovom trenutku je to žila kucavica dalje prema Varaždinskoj županiji. Cesta je dionica ceste koja ide u rekonstrukciju izuzetno opterećena, što sa teretnim prometom, ali i svim drugim prometom, u izuzetno je lošem stanju. I evo, moram priznati, nakon što je donijet zaključak na sjednici vlade koja je održana 6. prosinca na Svetog Nikolu, na sam dan grada Krapine 2019. ovdje u Krapini, kad je donijeta odluka za rekonstrukciju te ceste, puno je toga trebalo pripremiti, od izrade projektne dokumentacije, rješavanja imovinsko-pravnih odnosa, dakle i stvoriti sve one preduvjete potrebne da bi se mogao raspisati natječaj za izvođača radova. Nakon što su Hrvatske ceste sav taj dio odradile i raspisale natječaj se malo otegnuo, ali ono što je najvažnije da smo danas došli do faze da se potpisuje ugovor i da uskoro kreće sama realizacija rekonstrukcije te ceste, koja je za, kao što sam rekao, ne samo grad Krapinu, nego i općinu Jesenje, koja je bila nekad u sastavu tadašnje općine Krapine, kojoj je to, dakle, glavni pravac do Krapine, izuzetno bitna, ali ono što je najvažnije, ta cesta je s obzirom na količinu prometa bitna i za sve stanovnike Žutnice i Zagore koje žive uz cestu, gdje je praktički narušena i sigurnost svih koji gore žive u tom dijelu, i zato mi je danas veliko zadovoljstvo da se napokon smo došli do faze da se krene sa rekonstrukcijom te ceste. Svakako drugi ugovor koji će se danas ovdje potpisati, to je izgradnja kružnog raskrižja u Humu na Sutli. Dakle, Hum na Sutli praktički gospodarska perjanica Krapinsko-zagorske županije sa velikim tvrtkama, gdje će to uistinu biti bitno. I nakon što je sagrađena cesta prema gospodarskoj zoni u Humu na Sutli, taj kružni tok je onaj dodatak, a naravno onda treba dalje nastaviti i sa svim drugim. Dan, lijep pozdrav svima, prije svega potpredsjedniku vlade, članovima uprave ŽUC-a, izvođaču radova, kolegama. Naravno da je infrastruktura izuzetno bitna za razvoj gospodarstva bilo kakvog područja, pa naravno tako i na području Krapinsko-zagorske županije. A naravno danas je veliko zadovoljstvo kad se potpisuju dva takva ugovora. Mi imamo naš Hum na Sutli, koji je perjanica gospodarstva Krapinsko-zagorske županije, i da je prihod poslovnih subjekata u 2023. godini bio 445 milijuna eura, a od toga 321 milijun eura je izvoz, odnosno 72,76%. A odmah po gospodarskoj snazi je najjača Krapina sa 354 milijuna eura, od toga je 85 milijuna izvoza, što je 24,4%. Što se tiče samog gospodarstva. Kad onda govorimo o specifičnost tu u Krapini Gorjaka, gdje imamo i kamenolom i odlagalište otpada i lokalni promet gdje je vrlo intenzivan, a izuzetno opasna dionica, a s druge strane u Humu gdje imamo tako jako gospodarsku zonu
i između ostalog nakon Vetropaka i najjače poduzeće u Zagorju Omko, da zapravo kroz jednu ulicu gdje su obiteljske kuće prolazi tako veliki promet dnevno šlepera i sigurno će to biti jedno ogromno olakšanje i za sve one koji žive oko zone, ali i gospodarskih subjekata koji su u samoj zoni. Zahvala gradonačelniku Krapine, gospodinu Grigoreviću i načelniku općine na Sutli Zvonku Jutrišu koji su sudjelovali u dogovoru, kreiranju, izradu dokumentacije i svega onoga što je potrebno da bi se došlo do takvog projekta. Upravi Hrvatskih cesta koji su zajedno sa resornim ministarstvom na čelu sa ministrom Butkovićem to uvrstili u proračun i da može doći do realizacije. Imamo iskustva i to pozitivni sa izvođačem radova, tako da vjerujem da će oni napraviti svoj posao kvalitetno i u rokovima. Naravno da tu ima još dionica koje su nama interesantni, ali to ćemo nekom drugom prilikom. Danas je dobar dan i treba jednostavno takav i ostati. Još jedanput zahvala svima i čestitka koje su sudjelovali u pripremi ova dva projekta i veselim se njihove realizacije. Ugovor, ovaj dio koji se odnosi na Žutnjak prema Gorjaku je vrlo bitan, sami znamo da je cesta u vrlo lošem stanju, a da je to jedna od poveznica između Varaždinske i Krapinsko-zagorske županije. Ono što je bitno istaknuti, da ovaj projekt u vrijednosti nešto manje od 8 milijuna eura bez PDV-a, trajaće 720 dana njegovo izvođenje radova. Imamo dobrog izvođača sa iskustvom, to je Tegra, koja je danas ovdje s nama. I ono što je također bitno istaknuti da ćemo imati i pješačku stazu u navedenoj dionici. Jer znamo sami da promet pješaka na toj dionici je dosta velike, a imamo i marijanske puteve koji ovuda prolaze i ide se prema Mariji Bistrici. Ovaj drugi projekt koji je istaknut danas, to je i te raskršće na državnoj cesti DC206 sa nerazvrstanom cestom. Znamo da Hum na Sutli po statistici predstavlja jednog od izvoznih centara, ne samo ove županije, nego i Republike Hrvatske. Stoga ovo je rješenje koje će omogućiti sigurni i protočni promet u samom mjestu, Hum na Sutli. Tu se mora zahvaliti i predsjedniku vijeća i načelniku na suradnji prilikom realizacije ovog projekta. I ovaj projekt u vrijednosti je od 2,4 milijuna eura i u trajanju negdje oko 6 mjeseci. Oba dva projekta su pripremljena je kvalitetna projektna dokumentacija, stoga ne očekujemo niti kašnjenje u rokovima i da će izvođenje radova biti u onim gabaritima i vremenima koje smo ovdje zacrtali. Pogotovo zato što se ovdje nalazi i drugi partner, a to je i Kolas koji ima iskustva u takvim projektima. Poštovani gradonačelniče Jutriša, načelniče Krizmanić, predstavnici, odnosno članovi uprave Hrvatskih cesta, predstavnici izvođača radova, predstavnici medija, evo zaista lijepo je početi radni tjedan sa ovakvim jednim potpisivanjem, što pokazuje da je s jedne strane ovo nastavak ulaganja, kad govorimo o cestovnoj, prometnoj infrastrukturi ovdje u Krapinsko-zagorskoj županiji, a s druge strane činjenica da Vlada Republike Hrvatske čitavo ovo vrijeme, a ovo je sada već treći mandat, vodi računa o ravnomjernom razvoju svih županija, svih krajeva Hrvatske. Kad govorimo o ulaganjima u prometnu infrastrukturu, to danas iznosi nešto više od 3,5 milijarde eura. Evo mi smo prošli tjedan imali otvaranje autoceste prema Sisku, jedan veliki događaj, a ovo danas potpisujemo ugovor o obnovi, rekonstrukciju jedne državne ceste i naravno koja je u jako lošem stanju. Prva faza, ja bih rekao, jer je to dionica od Žutnice do Kamenoloma, Gorjak, a nastavak prema Jesenju je u planu Hrvatskih cesta u 2025. godini. Tako da, s druge strane, naravno je rekonstrukcija kružnog toka u Humu na Sutli, rekao je župan i gradonačelnik, to je grad, odnosno područje koje je poduzetnički jako, snažno, pa i ovaj infrastrukturni projekt kružnog toka će biti u funkciji poduzetničke zone i naravno stvaranju boljih, sigurnijih uvjeta kad govorimo o prometovanju u samoj poduzetničkoj zoni i u samome gradu. Ukupna vrijednost ovih ugovora je nešto više od 10 milijuna eura, 10,3 milijuna eura bez PDV-a. Izvođači su dobri, imamo dobra iskustva, rečeno je to, tako da vjerujem da će se ti radovi uspješno završiti.
A ono što ću spomenuti je da smo mi dosta, napravili dosta toga već ovdje zajedničkim snagama, tu moram zahvaliti i gradonačelniku i županu jer je suradnja dobra. Imamo, naravno, postoje usponi i padovi i činjenica da ne možete sve realizirati u istom trenutku u cijeloj Hrvatskoj, ali ovo je nastavak jednog kontinuiranog planskog ulaganja u obnovu prometne infrastrukture, bilo da se radi o cestama, naravno i izgradnji ili željezničkoj infrastrukturi, pa smo tako evo i pri završetku i ove ceste koja ide prema Krapini, ukupne vrijednosti 7,7 milijuna eura, to očekujemo sljedeće godine. Tu je naravno i ova brza cesta koja je u natječaju do Marije Bistrice, 52 milijuna eura, tu smo u odabiru izvođača i naravno tu moramo zatvoriti financijsku konstrukciju, čeka se odluka vlade. I s druge strane obnova željezničke infrastrukture, kad govorim o obnovljenoj pruzi Krapina-Zabok, prethodno Zaprešić-Zabok i naravno ono što nam preostaje, imamo još naravno posla za obaviti, završiti tu brzu cestu ne samo do Marije Bistrice, nego i nastavak do Kašine, do Popovca i tu u tom smislu Hrvatske ceste pripremaju dokumentaciju, za jednu fazu već imaju lokacijsku dozvolu. A s druge strane, kad govorimo o željezničkoj infrastrukturi, onda je to obnova i Kumrovačke pruge i tako dalje, ali evo, dosta je posla. Zahvaljujem svima, mislim da radimo dobre stvari i u tom smislu evo, hvala još jednom načelniku i županu i evo, drago mi je da će se danas potpisati ovi ugovor. Hvala vam lijepo.